Pozdrav svima, evo danas ću vam pokazati kako se radi trailer u iMovie-u. Evo imamo otvoren iMovie i ćemo naći File New Project. Evo ovdje imate znači listu tema za trailere. Evo možete, ako kliknete na slikice, možete vidjeti kako bi izgledao vaš trailer. Evo znači vidite kako mogu vas trailer izgledati. Dobro. Sad mi ćemo odabrati za ovaj video nekakvu temu. To bi mogla biti na primjer epic drama. Ja da vidite kako bi to otprilike izgledalo. Sad ćemo ga test. Evo, znači, trailer možete uređivati znači, na tri dijela. Imate outline, storyboard, shotlist. Outline znači općenito ovaj neki nazivi. Storyboard znači tijek trailera. Ko neki timeline. Znači, možete ovdje ubacivati klipove, a možete i ovdje. Prvo ćemo urediti znači ime filma, nazvat će se iMovie trailer test. Dobro, hero name će se zvat Steve, ime ćemo nazvat Croatia, to jest kao produkcija Croatia Apple Production. E da, i možete znači odabrati jedan od početni efekt. Znači imate ovaj običan black background. Onda imate znači zemlju koja se vrti. Imamo ovo. Ovo. I ovo. I u svaki od tih ide znači specijalizirana glazba. Ja ću odabrati ovu planinu. Dobro, ovo ćemo na primjer staviti Apple. Dobro. Ok, i sad bi mogli baciti neke filmiće. Znači vi ovdje možete ići prolaziti s više i vidjeti kako biti izgleda vaš trailer. Ja sam napravio par snimaka znači nekog Apple hardvera, pa bi mogao znači to ubaciti. Evo prvo ćemo krenuti sa tipkovnicom. Tu ćemo ovdje ubaciti, znači treba nam 4 sekunde nam treba. Znači vi možete, znači ovdje sad znači automatski će nam on uzeti takvu duljinu klipa, ali možete normalno sami odabirati duljinu. Evo ja ću odabrati duljinu i ubacimo gore. Ok. Ovdje nam sad pita da li ćemo promijeniti frame rate trailera, pošto su snimke napravljene sa 30. Pa ćemo to sad napraviti. Ok. Sad ovdje možemo napisati neki tekst koji bi bio, mogli bi napisati in a world where Apple rules. Ok. Sad ćemo staviti one mouse. I stavit ćemo, na primjer, video sa mišem. Dobro. Sad ću na brzaka popuniti ovako malo klipove. Sad ću ovako staviti da pametno odabire. Onda ćemo ubaciti ovo.
Neću sad preveć paziti zato što da bez veze ne odlazi vrijeme. Znači, sad smo u biti ubacili sve filmiće, još ćemo samo malo tekst urediti. Da vidimo on mouse. And the remote. Enjoy Apple. Bez veze ću pacijati tekst, dobro, nećemo ovo ni kasnije uređivati. Evo, sad ćemo, znači, pustiti trailer pa da vidite kako to izgleda. Evo, kao što vidite, trailer čak i nije loš. Evo, to je bilo to, nadam se da vam se svidio i da ćete i vi napraviti koji trailer. Ako napravite koji, slobodno kopirate link ovdje pa da svi vidimo. Pozdrav!